Pozdrav svim čitateljima i čitateljicama Javnoba portala. Nalazimo se u Čapljini gdje snimamo intervju sa jednom velikom hercegovačkom zvijezdom. Svi, pjevajmo u glas. Daniel Boto sad pozdravlja vas. Boto, dobro mi došao. Hvala što si pristao biti moj gost danas. Još bolje vas našao, hvala vama na poziv. Boto, evo, odakle da krenemo? Od ljubavi, od pjesme ili... Od čega god ti želiš, pitaj. Evo, prvo ćemo, izdao si jedan hit veliki Urnebes, možeš nam malo kazati to? Izdao si hit Urnebes, za koji si snimio video spot u Zagrebu, režirao ga je Dario Godić, poznat je redatelj koji radi poznatim osobama. I baš sam sretan što se sluša pjesma, vrti se po radio postajama. Jer zahvaljujem se glasačima Radio Postaje Dubrovnik koji si izabrali za hit tjedna. I također obično Radio Mostar koji puštaju znači na želje slušatelja. Kakav je osjećaj doći slatove i čuti vlastitu pjesmu? To je baš lijepo čuti, ono, pustim ih do kraja, neka otpjevaju, neće im smetiti. Što imate u planovima za budućnost? Planovima za budućnost sad radim ovo ljeto, znači nastupe, to su kafići, diskoteke, djevojačke, momočke. I tako će ovom ljetu će biti radno da na jesen taj Urnebes planiram se kao single za izdavačku kuću Hit Records. I onda napraviti, znači, album. Kako je reagirala okolina Čapljina na tvoj uspjeh? Pa, odlično, svi su me baš podržali. Znači, baš nema negativnih, sve za bot. Sve je za bot. Evo, Boto, lako me zanima, jedno malo privatno pitanje. Kako se boriš sa obožavateljima? Pa, fino se borim s njima. Je li ih ima jako puno? Jako puno. Hoćeš li nam izvojiti neku poruku koju ti piše ili nešto zanimljivo ako ima? Volim te, najviše na svijetu, ikad mi tepaju. A što ti tepaju? Sunce, Majo. Pa vidiš, ima i takvih znači. Ima i takvih. Po Hercegovini turneja, po ljeti, gdje te možemo sve vidjeti? Nedavno sam bio u Mostaru, znači, kod prve osnovne bili su turnir, tu sam baš napravio pravi spektakl. Ima svatova, koristinađenje. Evo sad sam bio u Orebiću gdje sam napravio pravi spektakl, puno ljudi me došli u državu. Ovo ljeto bit će po Hercegovini koncerata, ono će bude u Hercegovini bit što pa ništa. Pa možete znači, doći, snimati. Znači, radno je ljeto. Da, radno ljeto. Pa, svaka čast. Hvala. Reci nam, evo, za sve ove obožavateljice koje ti tepaju, da li je Danijelovo srce zauzeto ili ne? Moje srce je zauzeto. Imam jednu koju volim najviše na svijetu. A voli ona vas? A volim. Pa onda pozdravite ljepoticu, molim. Evo, pozdrav na ljepoticu. Ko vam je najbolji od glazbenih imena sa prostora bivše države? Željko Samarčić. Zašto? Možemo dobiti neki odgovor. Pa, ima baš onaj pjesme koje diraju dušu. Dušu, srce, da. A tko vam je najzgodnija pjevačica? Lepa Vrena. Da li ste imali priliku surađivati s Lepom Vrenom i da li biste voljeli? Pa nisam imao priliku surađivati, ali mogu surađivati. Evo ako internetom sada vlada jedan video od intelektualaca na kojem su koristili i vaše ime i prezime i vas kao lika u tom videu, pa evo, što nam možete malo reći o tome, da li vas je to naljutilo ili vam je drago? Pa ne, meni je naprotiv, ne može mi naljuti, meni je drago što su mi se sjetili. Ej, zapaljujući njima, to mi je dao dobru reklamu, a i onda ste mi vi pozvali, znači, kao najjači i najčitani portal u Bosni i Hercegovini, ali i na svijetu. Mala je BiH, je mala, na svijetu. Imate sliku sa Chuck Norrisom koja je skupa jako puno lajkova. Što vam možete malo reći o tome? Ajme, kad sam vidio tu sliku, nisam mogao vjerovati. Kad sam objavio na Facebook to, znači, 300 lajkova za 5 minuta. Ako ste, ima i više, ima i 3, više, 4. Svaki dan sve više i više lajkova. Pa, odlično. Evo, uvek ću neke obožavateljice ovdje. Obožavateljice.
To su naši čaprinke. Hoćete i vi da vas malo snimim? Može? Ajde, pošaljite pusu tamo prema kameri, ako može. Boto, što nam imate reći za kraj? Evo da vam se zahvalim na pozivu. Hvala vam što ste došli. Bilo mi je jako zabavno sa vama. Super ste ljudi. Samo tako nastavite, samo naprijed. Hvala. Idemo sada. Hajmo svi na sto, to je novi pol. Hajmo svi na ples, bit će ur nebe. Uvijek je plesa znala, kad zamiše kukovima, pomuti nam pamet svima. A i ona mala plava, kako preše boli glava, ne zna čovjek šta bi rekao, ovaj stol je samo na njih čeko. Ajmo svi na stol, to je novi pol, ajmo svi na ples. Biće